Jeste li čuli za Pompeje, drevni rimski grad, uništen kada je vulkan Vezuv eruptirao 79. godine poslije Krista? Svitak, star 2000 godina iz rimskog grada Herculaneuma, digitalno je odmotan. Ovo su papirusi iz Herkulaneja. Stoljećima su drevni svici zakopani ispod vulkanskog kamena ostali savršeno sačuvani, ali potpuno nečitljivi. Njihovi su se znakovi nalazili unutar krhkih karboniziranih školjki koje bi se raspale na najmanji dodir. I kako AI pomaže znanstvenicima digitalno odmotati ovaj drevni spaljeni rimski svitak? Zatim je, kroz kombinaciju umjetne inteligencije i neočekivanog kemijskog traga, skrivenog unutar same tinte, ta tišina napokon počela popuštati. Knjižnica koja nikada nije bila namijenjena čitanju. Krajem ljeta 79. godine nove ere, erupcija Vezuva učinila je više od uništenja gradova. Zapečatila je cijeli intelektualni svijet ispod slojeva vulkanskog materijala, zamrzavajući jednu od najizvanrednijih privatnih knjižnica ikada okupljenih unutar pokopanog grada Herculaneuma. Za razliku od Pompeja, koji je očuvao ulice i građevine, Herculaneum je podnio intenzivnu vrućinu koja je karbonizirala organski materijal, pretvarajući papirusne svitke u krhke crne valjke koji su nalikovali ugljenu. Unutar onoga što je danas poznato kao vila papirusa, povjesničari vjeruju da je pohranjeno više od 1000 svitaka. Najvjerojatnije u vlasništvu Lucija Calpurnija, pisac Sezonina, rimskog aristokrata duboko povezanog s intelektualnom kulturom. To nisu bili obični dokumenti, već filozofska djela, znanstvene rasprave i književni tekstovi koji su odražavali najvišu razinu razmišljanja u antičkom svijetu. Kad je mjesto ponovno otkriveno u 18. stoljeću, rani iskopači su ti svici nesvjesno tretirali kao običan otpad, ponekad ih odbacujući ili uništavajući prije nego što su shvatili njihov značaj. Preživjeli svici su sačuvani, ali svaki pokušaj da se otvore rezultirao je nepovratnom štetom, smanjujući stoljeća znanja u prah u nekoliko sekundi. Ostao je paradoks koji je frustrirao generacije znanstvenika. Riječi su i dalje postojale, savršeno sačuvane unutra, ali potpuno nedostupne, kao da je sama povijest bila zapečaćena iza barijere preko koje nijedna ljudska ruka nije mogla sigurno prijeći. Problem koji nitko nije mogao riješiti. Više od 2 stoljeća izazov čitanja herkulaneumskih svitaka nije bio pitanje truda ili interesa, već temeljno ograničenje fizike i materijalne znanosti koje se opiralo svakom alatu koji se koristio protiv njega. Znanstvenici su mogli vidjeti svitke, katalogizirati ih, pa čak i djelomično mapirati njihovu strukturu, ali u trenutku kad bi pokušali fizički otvoriti svitak, karbonizirani slojevi bi se raspali i srušili, uništavajući upravo tekst koji su pokušavali sačuvati. Početkom 2000-ih Brent Seals predstavio je radikalno drugačiji pristup koji je problem prebacio s fizičkog rukovanja na digitalnu rekonstrukciju. Njegova metoda, poznata kao virtualno odmotavanje, oslanjala se na visokorazlučivo CT skeniranje kako bi zabilježila unutarnju geometriju svitka u 3 dimenzije, omogućujući istraživačima da računalno odvoje čvrsto namotane slojeve, a da pritom ne dodirnu krhki materijal. Strukturno, tehnika je funkcionirala s izvanrednom preciznošću, otkrivajući složene spirale papirusnih vlakana stisnutih unutar svakog svitka. Ipak, pravi problem ostao je nepromijenjen, jer su drevni pisari pisali tintom na bazi ugljika nanesenom na karbonizirani papirus, stvarajući situaciju u kojoj su i tinta i površina imali istu gustoću i sastav. To je značilo da čak ni najsuvremeniji sustavi snimanja nisu mogli razlikovati tintu od podloge, stvarajući skenove koji su izgledali vizualno detaljno, ali nisu sadržavali čitljiv signal. Mnogi stručnjaci su zaključili da odsutnost kontrasta čini problem fizički nerješivim, tvrdeći da nijedna postojeća ili buduća tehnologija ne može izvući informacije koje jednostavno nisu bile detektabilne. Unatoč tim zaključcima, upornost male skupine istraživača osigurala je da pitanje ostane otvoreno, pripremajući teren za promjenu koja neće doći iz institucija, već iz potpuno drugačijeg oblika suradnje. Kad je svijet počeo rješavati problem zajedno. U ožujku 2023. smjer ovog stoljećima starog problema promijenio se kada su Brent Seals zajedno s tehnološkim liderima Natom Friedmanom i Danielom Grossom pokrenuli ono što je postalo poznato kao vezuvijanski izazov, otvoreno natjecanje osmišljeno da riješi problem kojem su institucionalna istraživanja desetljećima odoljevala. Umjesto ograničavanja pristupa objavili su visoko razlučive CT skenove netaknutih svitaka na mreži, pozivajući sve s vještinama i odlučnošću da pokušaju ono što su stručnjaci dugo smatrali nemogućim.
podaci sami po sebi bili su bez presedana, generirani korištenjem čestičnog akceleratora u Diamond Light Source-u, hvatajući unutarnje strukture s rezolucijom dovoljno finom da otkrije pojedinačna papirusna vlakna. No prava transformacija nije došla samo od podataka, već od odluke da se uklone tradicionalne akademske barijere, dopuštajući inženjerima strojnog učenja, studentima i nezavisnim istraživačima iz cijelog svijeta da surađuju u stvarnom vremenu. Online forumi postali su aktivni laboratoriji gdje su sudionici dijelili kod, raspravljali o metodologijama i iterirali jedni na drugima nalaze brzinom koja je daleko nadmašila konvencionalne istraživačke cikluse. Ono što je nekad bio spor, izoliran akademski napor, razvilo se u decentraliziranu mrežu rješavatelja problema, svaki doprinosio postupnim naprecima koji su zajednički pomicali granicu. Kako su se modeli poboljšavali i tehnike konvergirale, pitanje više nije bilo hoće li napredak biti moguć, već koliko su blizu proboju. Taj odgovor stigao je kada je jedna prijava pokazala nešto što nitko nije vidio u 2000 godina, pretvarajući spekulaciju u nepobitan dokaz. Prva riječ nakon 2000 godina. U listopadu 2023. taj je proboj stigao iz neočekivanog izvora kada je Luke Faritor predao rezultat koji je odmah privukao pažnju inženjera i klasičnih učenjaka. Koristeći model strojnog učenja obučen za otkrivanje suptilnih strukturnih varijacija unutar svitka, proizveo je sliku koja je otkrivala jasna, sekvencijalna grčka slova koja su izlazila s površine virtualno odmotanog papirusnog sloja. Metoda se nije oslanjala na boju ili kontrast u tradicionalnom smislu, već na detekciju mikroskopskih deformacija ostavljenih kada je tinta nanesena na papirus, formirajući blagi uzorak nalik pukotinama koji je preživio karbonizaciju. Iako nevidljiv ljudskom oku, ovaj je uzorak stvorio konzistentan signal koji je model naučio prepoznavati kroz zakrivljene unutarnje slojeve svitka. Kada je papirolog James Brusuelas pregledao rezultat, njegova reakcija odražavala je veličinu onoga što se upravo dogodilo, jer je prvi put u 2000 godina zatvoreni svitak pročitan bez fizičkog otvaranja. Među izvučenim tekstom isticala se riječ koja je odmah privukla pažnju, grčki izraz za ljubičasto, boju koja je u rimskom društvu simbolizirala bogatstvo, autoritet i političku moć. Prisustvo te riječi imalo je implikacije daleko šire od same prijevoda, jer kada su istraživači usporedili fragment s prethodno poznatim tekstovima iz zbirke, nije odgovarao ni jednom poznatom dijelu. To je sugeriralo da AI nije samo obnovio oštećeni odlomak, već je potencijalno otkrio potpuno nepoznat tekst, uvodeći mogućnost da se glasovi izgubljeni 2000 godina još uvijek mogu povratiti. Drugi sloj, koji nitko nije očekivao. Kako su istraživači počeli usavršavati metodu detekcije uzoraka pukotina, drugo otkriće tiho je proširilo opseg onoga što bi moglo biti moguće, otkrivajući da svici ne samo da očuvaju fizičku teksturu, već i kemijske informacije ugrađene u samu tintu. Napredne analize materijala sličnog drevnog papirusa već su identificirale tragove olova u određenim tintama, najvjerojatnije unesene kao sredstvo za sušenje ili za stabilizaciju tinte tijekom nanošenja. Ova sitnica, prvotno smatrana nebitnom u širem kontekstu drevnih tehnika pisanja, poprimila je novo značenje kada se povezala s visoko razlučivim tehnologijama snimanja. Za razliku od same tinte na bazi ugljika, koja se gotovo savršeno stapa s karboniziranim papirusom, prisutnost olova uvodi suptilne varijacije gustoće koje se mogu detektirati fazno-kontrastnim rentgenskim snimanjem, metodom dovoljno osjetljivom da uhvati razlike koje standardni CT skenovi ne mogu. Implikacija je bila duboka, jer je sugerirala da se svici mogu čitati putem dva neovisna puta. Jedan temeljen na uzorcima deformacija površine koje je ostavila tinta, a drugi na samoj kemijskoj svojstvu tinte. Tamo gdje bi jedna metoda mogla imati problema s nejasnim područjima ili degradiranim površinama, druga može pružiti potporu, povećavajući točnost i cjelovitost rekonstrukcije teksta. Ovaj okvir s dvostrukom detekcijom transformira problem iz jednokratnog krhkog proboja u skalabilan sustav, koji se može usavršavati, međusobno provjeravati i primjenjivati na cijele zbirke. Ono što je nekad bio izazov sve ili ništa, ovisno o izvlačenju slabih strukturnih signala, sada postaje slojeviti pristup u kojem se mogu kombinirati višestruki oblici skrivenih informacija kako bi se tekst otkrivao s rastućom jasnoćom. Što je još zakopano? Do sada dekodirani sadržaj predstavlja samo dijelić onoga što ostaje, a razmjeri te praznine preoblikuju cijeli značaj ovog proboja.
Iz jednog svitka koji je dostavljen tijekom vezuvijanskog izazova, istraživači su uspjeli rekonstruirati otprilike 5% čitljivog sadržaja, što iznosi nekoliko tisuća znakova iz površine koja je ostala zatvorena 2000 godina. Osim tog pojedinačnog primjera, u Nacionalnom arheološkom muzeju u Napulju trenutno se čuva najmanje 280 netaknutih svitaka, od kojih svaki sadrži slojeve teksta koji nikada nisu čitani. Sama ta brojka sugerira ogromnu arhivu koja čeka istraživanje, no može predstavljati samo dio onoga što još uvijek postoji ispod vulkanskih naslaga koje su pokopale izvorno mjesto. Geofizička istraživanja provedena početkom 2000-ih, uključujući radare za probijanje tla oko vile papirusa, ukazuju da veliki dijelovi strukture ostaju neiskopani, moguće uključujući dodatne prostorije ili cijele razine koje bi mogle sadržavati daljnje zbirke svitaka. Ta područja leže ispod metara počvrslog vulkanskog materijala, netaknuta od trenutka erupcije. Povijesne implikacije sežu daleko izvan količine, jer je velik dio intelektualnog outputa drevnog svijeta izgubljen kroz vrijeme, sukobe i nemar. Djela pripisana velikim misliteljima preživjela su samo u fragmentima ili sekundarnim zapisima, ostavljajući čitave sustave mišljenja nepotpunima. Unutar tih zakopanih knjižnica postoji mogućnost da originalni tekstovi još uvijek postoje, sačuvani ne namjerom, već katastrofom. Prepisivanje povijesti ljudskog znanja. Implikacije ovog proboja nadilaze arheologiju i utječu na način na koji se znanje samostalno otkriva, verificira i razumijeva, jer kombinacija umjetne inteligencije i neinvazivnog snimanja učinkovito je stvorila novu disciplinu na raskrižju računalnih znanosti i klasičnih studija. Ono što je nekada bilo statično polje, ograničeno krhkim artefaktima i nepotpunim zapisima, sada postaje dinamično, iterativno i sve više kolaborativno. Za razliku od tradicionalnih otkrića koja ovise o fizičkom iskapanju, ova metoda omogućava istraživačima da ponovno pregledaju materijale poznate stoljećima, a koji su ostali nedostupni, pretvarajući ih u aktivne izvore novih informacija. Otvorenost vezuvijanskog izazova pokazala je da proboji više nisu ograničeni na institucije, već mogu nastati iz distribuiranih mreža suradnika koji rade preko disciplina i geografskih granica. Istovremeno, sadržaj rekonstruiranih tekstova uvodi novu razinu nesigurnosti, jer dok se riječ ljubičasto može prevesti i kontekstualizirati unutar poznate rimske kulture, njezino specifično značenje unutar ovog teksta ostaje nerazriješeno. Učenjaci sugeriraju da se može odnositi na epikurejsku filozofiju, posebno rasprave o bogatstvu, statusu i želji, no ta interpretacija ostaje privremena dok se veći dio teksta ne dekodira. Ova ravnoteža između sigurnosti i spekulacije definira trenutni trenutak u kojem je metoda dokazana, ali puni značaj onoga što će otkriti još uvijek se razvija, ostavljajući mogućnost da se cijela poglavlja ljudske misli prepišu u nadolazećim godinama. 2000 godina ti glasovi ostali su zatvoreni iza slojeva pepela i vremena, čekajući bez očekivanja da će ponovno biti čuti. Sada, dok strojevi počinju obnavljati ono što povijest nije mogla sačuvati, prošlost više nije tiha, a ono što je još skriveno moglo bi redefinirati ono što razumijemo o sebi.